Danas, 18. augusta 2026. godine, negdje oko 18 časova, dogodilo se nešto neobično u kući u kojoj živim. Sunčev odsjaj pao je na ikonicu Svete Petke. I kao što se može vidjeti na samom videu, treptaji sunčeve svjetlosti i sjene počeli su se neobično poigravati, oblikujući na zidu nešto što je izgledalo poput krsta. U tom trenutku sjedio sam za stolom, leđima okrenut prema ikonici. Nisam ništa vidio, ali neposredno prije nego što sam se okrenuo, osjetio sam nešto što se teško može opisati riječima. Neku posebnu blaženost, mir i istovremeno laganu jezu koja me je prošla kroz tijelo, kao da me je neko nježno dotakao. Okrenuo sam se i ugledao prizor na zidu. Ne bih rekao da sam osjetio nelagodu. Naprotiv, bio je to neobičan osjećaj mira i spokoja, kao da je na trenutak sve oko mene utihnulo. A onda, nakon kratkog vremena, imao sam osjećaj kao da mi neko tiho gotovo na samo uho šapuće: sine, bit će sve dobro. Danima već vodim neku svoju unutrašnju bitku, o tome sad ne želim govoriti. Nije ovo priča o tome. Ovo je priča o jednom neobičnom trenutku koji mi se dogodio i iskustvo koje ću, bez obzira kako ga neko drugi protumačio, nositi u sebi. Možda je to bio samo odsjaj sunca, možda igra svjetlosti i sjene, a možda je u tom trenutku za mene značilo nešto mnogo više. Ja znam samo šta sam osjetio i zato kažem: hvala ti, Sveta Petko. Bogu se molim, u molitvi i sa molitvom, uz tebe i uz Hrista. Neka bude kako treba.